Draga braćo i sestre i dragi naši prijatelji, dobrodošli prije svega na ovaj YouTube kanal Istraživača Biblije u Hrvatskoj. Meni je zaista iznimno zadovoljstvo da vam se mogu i ovom prilikom obratiti sa jednim posebnim govorom, s obzirom da smo u jednom posebnom tjednu. Dakle, približava se spomen slava smrti našeg gospodina Isusa Krista. I dakle, ovih dana mi i kao pojedinci i kao eklesije imamo posebne pripreme za dakle taj veličanstveni događaj koji ove godine pada točno na utorak 4. travnja ili aprila nakon zalaska sunca, kada prema dakle židovskom lunarnom ili mjesečevom kalendaru započinje 14. Nisan, kada dakle mi koji smo još preostali od dakle razreda zaručnice obilježavamo smrt našeg starijeg brata i našeg gospodina Isusa Krista. I onda ovom prilikom sam se baš htio svima vama obratiti sa govorom koji nosi dojmljiv naslov njegovih posljednjih pet dana. Njegovih posljednjih pet dana. Za početak vas pozivam da me u vašim Biblijama pratite i da zajedno otvorimo tekst iz Evanđelja po Ivanu 17. četvrti redak. Dakle, tu nalazimo ključni tekst za ovaj naš govor. Dakle, Ivan 17. I u retku 4 čitamo riječi našeg gospodina kada se on moli nebeskom ocu i kaže: ja sam tebe proslavio na zemlji, dovršio sam dijelo koje si mi dao da izvršim. Ponekad se postavlja pitanje: što biste učinili da znate da imate još samo nekoliko dana života? Odgovor svake osobe na ovo pitanje naravno u velikoj mjeri ovisi o njenom općem pogledu na život i o tome kako je njeno razumijevanje u vezi budućeg svijeta. Ateist koji čak i suočen sa sigurnom smrću nastavlja vjerovati da je trenutak smrti kraj svega, mogao bi prirodno odlučiti da u svojim posljednjim danima postojanja treba uživati što je više moguće. Stoga bi dane provodio u veselju i u žicima. Onaj tko je vjerovao lažnim učenjima iz mračnog srednjeg vijeka u vezi sa naukom o vječnom mučenju zlih u paklu, vjerojatno bi učinio sve što je moguće kako bi bio siguran da nakon smrti izbjegne tako užasnu sudbinu. Ali vjeran sljedbenik učitelja iz Nazareta, koji se ne boji smrti, jednostavno bi želio osigurati da ništa ne ostane neučinjeno u njegovom životu što je bilo uključeno u njegov savez da će vršiti volju nebeskog oca. To je, dragi brate i draga sestro, bio Isusov stav. I on je bio naš savršeni uzor. Mnogima od gospodinovog naroda nije dano točno znati kada će završiti njihov put žrtvovanja. Stoga svima nama treba živjeti svaki dan kao da je posljednji. Revno iskoristiti svaku priliku za službu, te hrabro prihvatiti i izvršavati svaku odgovornost koju božanska providnost stavi pred nas. Apostol Pavao je napisao u Hebrejima 4, otvorimo molim vas zajedno taj tekst, dakle Hebrejima
4, redak 1. Bojimo se stoga da se ne bi, dok ostaje obećanje o ulasku u njegov počinak, nekome od vas učinilo da je podbacio. Isus je znao da je došao do kraja svoje zemaljske službe. On je nedvojbeno bio upoznat sa Danilovim proročanstvom koje je proreklo prema Danilu 9, reci 25 do 27, da će on biti odsječen ili pogubljen usred 70. simboličnog godišnjeg tjedna, kada će biti izdan određeni dekret koji će ovlastiti, dakle, to razdoblje je počelo kada je izdan taj dekret, koji je ovlastio povratnike iz Babilona da ponovno izgrade Jeruzalemske zidine. Tada je počelo to razdoblje tih 70 godišnjih tjedana, I dakle, usred zadnjeg 70. tjedna, znači zadnjih 7 godina, on je, dakle, usred tog tjedna trebao biti odsječen. To je Isus znao. Znao je da je započeo svoju službu na početku tog 70. tjedna ovog Danilovog proročanstva. I znao je da je taj period simbolični, taj tjedan bio period od 7 doslovnih godina. Znao je nadalje da će sredina ovoga tjedna, i to isto znao, da će sredina ovog tjedna pasti na sezonu Pashe u to doba godine, u proljeće. Također je bio svjestan da je on antitipsko pashalno janje i da je stoga očeva volja bila da on umre za grijehe svijeta na datum određen za klanje predodžbenog pashalnog janjeta. A to je bio 14. dan izraelskog prvog mjeseca Abiba ili Nisana. Spomenuo sam ove godine nakon zalaska sunca u utorak 4. travnja ili aprila će dakle biti taj 14. Nisan. Očito je dakle, prijatelji i braćo i sestre, da je Isus znao točan dan kada je trebao umrijeti. I prosvjetljujuće je i nadahnjujuće promatrati kako se on ponašao tijekom tih posljednjih nekoliko dana i što mu je bila glavna briga. Naš tekst kojeg smo u uvodu pročitali, ja vjerujem da prekrasno sažima njegovo gledište. Proslavio sam te na zemlji. Dovršio si mi sam dijelo koje si mi dao da izvršim. Kroz cijelu njegovu službu, njegov veliki cilj bio je proslaviti svog nebeskog oca. I oduvijek je znao da je jedini način na koji to može postići vjernim obavljanjem dijela kojeg mu je dodijelio njegov otac. Budući da je bio vjeran svom nebeskom ocu tijekom cijelog razdoblja svoje službe, kada je učitelj došao unutar nekoliko dana nakon završetka te vjerne službe, nije bilo potrebe da mijenja svoj smjer djelovanja da bi konačno bio vjeran. Vjeran čak i do smrti. Bilo je nužno da nastavi istim putem kojim je išao do tada. Da nastavi činiti stvari koje je činio do tada. I to je ono, braćo i sestre, što nalazimo u savršenom primjeru Isusovog života. Od početka svoje službe
koja je započela odmah nakon njegove 40-dnevne kušnje u pustinji, Isus je počeo činiti dobro. Nesebično koristeći svoje vrijeme, svoju snagu, svoje talente za blagoslov drugi i na taj način slaveći svog nebeskog Oca. Posljednjih 5 dana učiteljeve zemaljske službe bili su posebno ispunjeni aktivnostima, počevši sa njegovim triumfalnim ulaskom u Jeruzalem i proglašenjem kao kralja Židova. U svemu što je činio, Isus je bio vrlo pažljiv da se pridržava uputa koje su bile zapisane za njega u svitku knjige, to jest u Svetom pismu Staroga Zavjeta. Drugom prilikom primijetio je da je velika skupina simpatizera bila odlučna da ga silom uzmu i učine ga kraljem, ali on to tada nije dopustio. Sada je međutim prepoznao da je došlo vrijeme kada se određeno proročanstvo Starog Zavjeta mora ispuniti. Pa je svojim učenicima dao upute da nabave magare i u skladu sa tim proročanstvom on je odjehao na magaretu kroz vrata u grad. Budući da ga je mnoštvo njegovih prijatelja oduševljeno proglasilo kraljem. Proročanstvo iz Starog Zavjeta koje je dakle tom prilikom ispunjeno jeste Zaharija 9, redak 9. Isusovi neprijatelji usprotivili su se vikanju njegovih prijatelja, tom klicanju njihovom, jel, i tražili su od njega da im naredi da prestanu. U odgovoru je on objasnio njima da je to bilo potrebno kako bi se ispunilo proročanstvo i da ako ljudi ne bi vikali, da bi samo kamenje vikalo. Kako se velika vjera time očitovala, velika vjera. Isus je znao da on tada zapravo neće biti proglašen kraljem, da ovo iskazivanje časti, iako trenutačno entuzijastično, nije rođeno iz duboko ukorijenjenog uvjerenja i da će nakon nekoliko dana isti ti ljudi vikati raspni ga, raspni ga. Ali on je ipak znao da je ovo jedno od iskustava kroz koja će proći, da je to bio nužan dio očevih priprema za njega. Bio je toliko uvjeren u to i tako siguran da niti jedan detalj proročanstva neće ostati neispunjen, da bi ako je potrebno samo kamenje vikalo da ga proglasi kraljem. U tome, braćo i sestre, postoji pouka za sve nas koji nastojimo slijediti Isusov primjer. Oni koji vjerno služe istini kao što je to činio naš učitelj i u vezi sa svojom službom očituju isti duh suosjećanja i dobrote prema onima kojima služe, ponekada mogu imati značajnu mjeru cijenjenja. Oni mogu donekle i privremeno biti počašćeni. Ali ne bismo smjeli dopustiti, braćo i sestre, da takva iskustva skrenu naše umove i srca sa puta žrtve na kojeg nas poziva naš savez sa Gospodinom. Trebali bismo imati na umu da bi oni u svijetu koji nas danas poštuju mogli sutra biti podvrgnuti čarima predrasuda i protivljenja od strane velikog protivnika i okrenuti se protiv nas. Tako je bilo
sa Isusom, iako je to mogao imati i inače da je odlučio slijediti put manje vjeran svome nebeskom ocu. Znate, braćo i sestre, uzvišenost je kušnja za posvećene, a posebno kada se promatra u suprotnosti sa sramotom, patnjom i smrću. Ovaj test došao je na Isusa neposredno prije nego što je došlo vrijeme da bude uhićen i osuđen na smrt. Posjedovao je čudesnu osobnost i velike sposobnosti uvjeravanja, tako da je čak i ovako kasno, iako su ga njegovi neprijatelji već planirali ubiti, recimo da je skrenuo sa svog puta odanosti Bogu i pristao raditi s njima, mogao je postati istaknuti vođa u Izraelu. Svjetovna čast uvijek predstavlja iskušenje da se udovolji ljudima kako bi se postiglo više časti, ali Isus nije podlegao ovom iskušenju. Nakon što je ujahao u Jeruzalem u takvom kraljevskom stilu i primio entuzijastične pohvale tolikih ljudi, nalazimo Isusa u hramu. Tamo je izveo čin sračunat na povećanje antagonizma ili neprijateljstva svojih neprijatelja. Šta je napravio? Istjerao je mjenjače novca iz hrama. U vezi sa tim postupkom prokazao je odgovorne da su Božju kuću molitve pretvorili u razbojničku jazbinu. Prema Mateju 21, 13. redak. Bez obzira na to što su vjerski vladari naroda mislili o Isusu prije ovoga, sada bi zaključili što? Da je njihova jedina sigurnost, jedino sredstvo kojim se mogu nadati da će održati svoj prestiž u očima ljudi, riješiti se ovog varalice, ovog koji je bio toliko hrabar da razotkrije njihovo licemjerje i korupciju. Dok je ovom prilikom bio u hramu, samo 5 dana prije nego što je trebao umrijeti, slijepi i hromi su došli Isusu i on ih je izliječio. Prema Mateju 21, 14. redak i Ivan 12, 12. redak. Više od 3 godine liječio je slijepe i hrome. Tako da ovo nije bilo novo iskustvo. Ali naglašava da, iako je Isus znao da ima samo nekoliko dana života, da je i dalje bio spreman koristiti svoje vrijeme i snagu da pomogne drugima, da im makar privremeno proširi blagoslove koje će njegova smrt trajno učiniti dostupnima cijelom čovječanstvu kada on stvarno postane kralj cijele zemlje. Isus nije smatrao da ima pravo čak i tih nekoliko preostalih dana svog života posvetiti svojim interesima. Još uvijek je trebao obavljati dijelo svoga oca i tako ga proslaviti. Niti je, braćo i sestre, Isusova služba u bilo kojem trenutku bila površna i temeljila se samo na ljubavi prema dužnosti. Zaista je volio ljude, braćo i sestre, i neumorno radio među njima do samoga kraja. Da, njegov interes i revnost bili su iskreni. Ne bi moglo biti bolje da je očekivao obratiti cijeli Izrael, pa čak i cijeli svijet u to vrijeme.
O tome svjedoči izjava koju je dao kasnije, bliže vremenu svoje smrti, kada je rekao, evo ovo što čitamo u Mateju 23. poglavlje, znači otvorimo Matej 23. Matej 23, reci 37 i 38. O Jeruzaleme, Jeruzaleme, koji ubijaš proroke i kamenuješ one koji su k tebi poslani. Koliko sam puta htio okupiti tvoju djecu, kao što kvočka okuplja svoje piliće pod krila svoja, a vi niste htjeli. Evo, kuća vam je vaša napuštena, pusta. Nakon što su mjenjače novca, nakon što ih je istjerao, otjerao ih iz hrama i posvetio vrijeme liječenju bolesnih, dan se bližio kraju. Isus je znao da su njegovi neprijatelji u Jeruzalemu tražili prvu povoljnu priliku da ga zgrabe. Nije se toga bojao, ali točan dan u božanskom planu za njegovu smrt još nije bio došao. Pa nije riskirao ostati u gradu te noći. Umjesto toga, oni 12-orica otišli su u Betaniju i tamo proveli noć. Nijedan od izvještaja ne govori nam gdje su točno u Betaniji Isus i 12-orica proveli tu noć. Noć prije, međutim, očito je da su ih ugostili Marija, Marta i Lazar. Kaže se da je to bilo 6 dana prije Paske prema Ivanu 12, reci 1 i 2. Tom prilikom Marija je pomazala Isusove noge skupocjenom pomašću i obrisala ih kosom svoje glave. Sljedećeg jutra Isus i 12-orica vratili su se u Jeruzalem i u hram. Na putu je zastao da otrgne smokve sa stabla, ali ih nije našao. I prokleo je tu smokvu. Ne zato što je bio ljut na to, već što je on to iskoristio, tu smokvu, kao ilustraciju Izraela, njihovu neplodnost i odbacivanje njega i, dakle, onda njihovo odbacivanje i uvenuće. Kasnije je dao znak, prema Mateju 24.32, dao je znak smokve kako pupa u vrijeme svoje druge prisutnosti, predstavljajući tako da će Izrael biti vraćen, jel, u milost i konačno ga prihvatiti. Stigavši u hram, Isus je ponovno počeo poučavati, koristeći svoj uobičajeni oblik ili način poučavanja usporedbama. Evo, ako niste zatvorili Biblije u Mateju 21, znači Matej 21, pogledajmo redak 23. Tu vidimo ubrzo nakon što je počeo poučavati, kaže da su mu pristupili glavari svećenički i starješine narodne. I sad kaže tu da su ga upitali kojom vlašću ili autoritetom to činiš. Ko ti je dao tu vlast? Jel? Misleći očito na njegovo učenje i na to što je dan prije istjerao mjenjače novca iz hrama. I odavde, znači od ovog 23. retka pa sve do 22. poglavlja, do kraja 22. poglavlja, imamo prekrasan niz dakle pouka koje su bile upućene uglavnom vjerskim vladarima
koji su ga došli ispitivati. Opet, braće i sestre, prisjetimo se da je Isus znao da ima samo još 4 dana života. No ipak ga vidimo kako nastavlja puštati svoje svjetlo da sja. I to, pazite ovo, svjedočeći onima za koje se u to vrijeme malo nadao da će biti pravi blagoslov za njih, to svjetlo koje on njima daje. Ali njegov mu je otac dao misiju i on je bio odlučan biti vjeran toj misiji. Obraćajući se, znači, tim vjerskim vladarima koji su ga odbacili i kovali zavjeru da ga ubiju, Isus je iskoristio priliku da istakne točnu poziciju u kojoj su stajali kao protivnici božanskog plana. Upravo u ovom govoru Isus daje usporedbu o dva sina. I jedan od njih, kad su ga zamolili da ode raditi u očev vinograd, odbio je, ali se kasnije pokajao i dao se na posao. Drugi je pristao obaviti posao, ali nije ispunio to na što je pristao. Glavari svećeničke i starješine su se složili da će se ocu najviše svidjeti onaj sin prvi, koji je odbio, a kasnije se pokajao. Zatim je Isus primijenio prispodobu, govoreći im da će carinici i bludnice koje predstavlja sin koji se pokajao otići u kraljevstvo Božije prije njih. Jer je njihov položaj bio položaj onog drugoga, sina koji je pristao služiti, a onda, dakle, to nije učinio. U kraljevstvo će ući samo oni koji vrše volju nebeskog oca. Zatim je Isus dalje ispričao usporedbu o domaćinu koji je zasadio vinograd, ogradio ga živom ogradom, iskopao u njemu tijesak i tako dalje, zatim povjerio brigu o njemu vinogradarima, dok je on otišao u daleku zemlju. Kasnije je domaćin poslao svoje sluge da uberu plodove iz vinograda. Ali su vinogradari pretukli i kamenovali dvojicu od njih, a jednog ubili. Zatim je poslao druge sluge i oni su učinili s njima isto. Zatim je poslan domaćinov sin, ali su vinogradari i njega ubili, nadajući se da će tako moći naslijediti vinograd. Isus je objasnio da će domaćin, kada dođe u vinograd, pogubiti one vinogradare koji su mu bili toliko nevjerni. Isus je tada upitao glavare svećeničke i starješine, nisu li u Svetome pismu čitali o kamenu koji su graditelji odbacili, a koji je kasnije postao glava ugla. Objasnio je da će oni koji padnu na ovaj kamen biti razbijeni i da će na koga god on padne biti samljeveni u prah. Pouka, braćo i sestre, u svim ovim ilustracijama bila je da će kraljevstvo biti oduzeto tim vjerskim vladarima koji su do tog vremena sjedili na Mojsijevom sjedištu i bili priznati od Boga, te će biti dano narodu koji donosi njegove plodove, a to je sveti narod, sveta nacija, koju je opisao apostol Petar u 1. Petrovoj 2, reci 9 i 10. Ovo nije bila ogorčena osuda njegovih neprijatelja, jer Isus u svom srcu nije imao gorčinu prema njima, braćo i sestre. To je jednostavno bila obična izjava, činjenica i svjedočanstvo o njihovom krivom putu i njegovom sigurnom rezultatu tog puta, ishodu.
I razumjeli su svjedočanstvo, piše u 21. poglavlju, ako pogledate redak 45, znači Matej 21, 45, kaže na kraju redka, veli, shvatili su da je govorio o njima. Ali iako su shvatili da je govorio o njima, njihova srca nisu omekšala. Radi je obrnuto. Oni bi zgrabili učitelja. Ali su naime vidjeli da mu je svjetina sklona, pa su se suzdržali čekajući povoljniju priliku. Međutim, Isus ih se nije bojao. Naime, njegovi su dani bili u rukama njegovog oca, pa je nastavio sa drugom usporedbom, onom o svadbenoj gozbi koju je kralj priredio za svog sina, ali kojoj gozbi pozvani gosti nisu prisustvovali. Zatim su sluge poslane na sporedne puteve i povišene ceste da pronađu druge koji će popuniti upražnjena mjesta. Tako ih je podsjetio da će zbog njihove nevjere drugi zauzeti njihova mjesta na svadbenoj večeri kralja kraljeva. Ne usuđujući se dignuti ruku na učitelja, dok je većina njegove publike bila prijateljski nastrojena, njegovi su ga neprijatelji zatim pokušali uhvatiti u zamku pitanjima. Ne bi ga kako uhvatili u riječ, jel? I tako otkrili svoju vlastitu superiornu mudrost, te možda pokazati da Isus nije baš siguran učitelj. To su se oni nadali bez sumnje, jel? I onda bi na taj način okrenuli narod protiv njega i tada bi dobili svoju dugo očekivanu priliku. Ali ni u tome nisu uspjeli. Istoga dana Saduceji su došli Isusu sa pitanjem o njihovoj posebnoj teoriji, njihovoj nevjeri, njihovom nevjerovanju u uskrsnuće mrtvi. Očito su iznijeli učitelju ono što su smatrali čvrstim argumentom kako bi dokazali da ne može biti uskrsnuća mrtvi. Da bi to rezultiralo kaosom među ljudskom rasom. Bilo je naime to pitanje koje su mu postavili, jel, o ženi koja je imala 7 muževa. I onda oni pitaju učitelja, kaže, u uskrsnuću, čija će ona biti žena? Ali opet je mudrost ovoga svijeta zakazala, jer kad su oni čuli učiteljev odgovor, kaže tekst ovdje u, ako pogledate, Matej 22, 33, Matej 22, 33, kaže, a kad je mnoštvo to čulo, zapanjilo se njegovim naukom. U Mateju 23. poglavlje imamo poruku koju je Isus dao mnoštvu i svojim učenicima. Vjerski su vladari još uvijek bili predstavnici Boga u ime nacije. A bile su još 3,5 godine prije punog kraja 70. simboličnog tjedna isključive naklonosti koja im je bila dana. Isus je stoga opomenuo svoje slušatelje da budu poslušni tim vladarima, to jest pokoravati se njihovim učenjima o pravednosti, ali ne slijediti njihov primjer nepravednosti. Nije bilo sumnje da će jao na kraju doći na te slijepe vođe. I Isus je to vrlo jasno učio. Oni su trebali biti kažnjeni,
cijeli narod je trebao biti kažnjen. Ne u nekakvoj nejasnoj i dalekoj budućnosti. Jer kako je Isus rekao, kad pogledate Matej 23, 36, Matej 23, 36, uistinu vam kažem, sve će to doći na ovaj naraštaj koji su tada živjeli. Jo? Zatim dolazi ona, dakle recimo 37 do 39, sudbonosna, možemo reći presuda, koju smo malo prije čitali bili, jel, Matej 23, 37 do 39, u 38. retku kaže, evo kuća vam je vaša napuštena, pusta. I onda dalje nastavlja, kaže, jer vam kažem, od sada me nećete vidjeti dok ne kažete, blagoslovljen je onaj koji dolazi u ime gospodnje. Te kako on kaže, od sada me nećete vidjeti. Da, on je trebao napustiti nevjerničku naciju Izrael, ali ne zauvijek. Ovaj tekst jasno kaže da to nije trebalo biti zauvijek, već do vremena kada će biti spremni prihvatiti ga kao Mesiju, onoga koga je Bog poslao. Vladari su planirali da ga ubiju, ali Isus je u tome prepoznao samo to da vrijeme kojega je njegov otac mu dao da, dakle, dovrši djelo koje mu je dodijeljeno, brzo ističe. Dok je beskompromisno ukazivao na njihove grijehe, radovao se što će, iako su ga htjeli ubiti, doći vrijeme kada će ih moći blagosloviti. Sa tim jamstvom budućih blagoslova, Isus i njegovi učenici napustili su hram. Njegovo glavno djelo svjedočenja Izraelu bilo je završeno, ali je želio priliku poučiti i ohrabriti svoje. Rekao im je da će hram biti uništen, da neće ostati ni kamen na kamenu. Povukavši se na Maslinsku goru, njegovi su učenici došli k njemu, evo prema Mateju 24, redak 3, znači Matej 24, redak 3, tu kaže da su mu prišli na samo, pitajući ga, reci nam, kada će to biti i koji je znak tvog, tu na grčkom izvorniku piše parousije, znak tvoje prisutnosti, i svršetka svijeta, to jest eion na grčkom, doba. Upravo su naime čuli Isusa kako govori ljudima da ga više neće vidjeti dok ponovno ne dođe. Rekao im je da će hram biti uništen, pa su jedva čekali saznati više o tim događajima. Kada će to biti i kako ćemo znati da si se vratio? Kao odgovor na ova pitanja dano je veliko proročanstvo našeg gospodina koje se odnosi na kraj doba. Prethodno je malo govorio o ovoj temi, jer bi to bilo preuranjeno. Budući da nisu imali Svetog Duha, učenici su imali poteškoća u shvaćanju mnogo toga što im je Isus rekao i jesu li prije toga bili suočeni sa činjenicom da njegovo kraljevstvo tada nije trebalo biti uspostavljeno? Da će postojati razdoblje između kada bi bio daleko od njih, bili bi zbunjeni i obeshrabreni. Ali sada su istine koje su ih, znači prije mogle povrijediti, to sam htio reći, bile potrebne za njihovo ohrabrenje. Saznali su iz gospodarevih usana da će hram biti uništen i da on odlazi i da će opet doći. To je poremetilo njihove proračune o tome kada će on biti ustoličen kao kralj
i kada će oni vladati s njim. Naime, reklo bi im da njegovo proglašenje kraljem dan prije neće biti ratificirano od strane Rimljana, niti će naići na odobrenje izraelskih vjerskih vladara. Ako su htjeli održati svoju vjeru u Isusa kao Mesiju, morali su znati više o njegovom odlasku i ponovnom povratku. Međutim, dvojbeno je jesu li učenici u to vrijeme shvatili pravo značenje mnogo toga što im je Isus rekao kao odgovor na njihova pitanja koja se odnose na kraj doba. Međutim, u Božjoj providnosti okolnosti su pružile učitelju izvrsnu priliku da ocrta impresivan niz događaja koji će njegovom narodu poslužiti kao putokazi kada dođe vrijeme da vide te stvari. Njegovo je proročanstvo što više poslužilo da stražare dovede do pravilnog razumijevanja starozavjetnih predskazanja. Na taj način, a kasnije kroz knjigu Otkrivenja, duh proroštva je vodio Gospodinov iskreni narod tijekom noći sve dok dan nije svanuo. A to je sada, kada je zvijezda Danica izašla u našim srcima, prema 2. Petrovoj 1. 19. redak. Ocrtavanje ovih dispenzacijskih istina bilo je dio dijela kojeg je nebeski otac dao učitelju da obavi. I dok je smrt bila blizu, on je bio, vidite, više zabrinut za dovršenje ovog dijela nego za patnju, za koju je čak i tada znao da će biti uključena u završavanje njegove žrtve. Vjerojatno je učenicima mogao dati mnogo kraći odgovor na njihova pitanja. U određenom smislu on je otišao dalje od onoga što su tražili, jer je ocrtao rad milenijskog doba, dijelo obnove kraljevstva koje će uslijediti nakon katastrofalnih svjetskih događaja koji će predstavljati neke od prvih znakova njegove druge prisutnosti. To je učinio u svojoj stvarno prekrasno zanimljivoj i razotkrivajućoj usporedbi o ovcama i jarcima. Kakav divan primjer, braćo i sestre. Zbog naše krhkosti, krhkosti ovog našeg tijela, ove zemaljske posude, kad bismo znali, ti i ja, da imamo još samo 2 ili 3 dana života, jer ja pođimo od sebe, svako od nas, vjerojatno bismo bili toliko zabrinuti za sebe da bismo malo razmišljali o tome da pomognemo drugima, obavještavajući ih o događajima koji leže u dalekoj budućnosti. Ali Isus jest. On ne samo da im je ispričao ovu čudesnu propovijed proročanskog predviđanja, već je pokazao da će Sotonin svijet biti uništen kao rezultat njegove druge prisutnosti. Otkrio je da će nastati novi svijet, vrijeme tijekom kojega će svim narodima biti dana prilika da se vrate Bogu i da naslijede kraljevstvo koje im je pripravljeno još od postanka svijeta. Prema Mateju 25, reci 31 do 34. Dijelove tog učiteljevog velikog proročanstva zabilježili su Matej, Marko i Luka, Ivan nije. Naime, u Gospodinovoj providnosti apostol Ivan je korišten da nam pruži intimniji izvještaj o posebnom razdoblju zajedništva između Isusa i njegovih učenika u gornjoj sobi, gdje je, kako je otkriveno u drugim evanđeljima,
ustanovio Isus spomen večeru. Verzija kralja Jakova u Ivanu 13.2 kaže ovako, možemo to čitati. Znači, Ivan 13.2. Tu kaže, veli, i kad je večera završila. Neki autoriteti kažu da bi ovo trebalo glasiti večera je bila postavljena, to jest spremna za posluživanje. Upravo je u tom trenutku Isus ustao od stola i oprao noge svojim učenicima. Služba koja je ispravno prethodila večeri, ali je bila zanemarena. Zašto? Pa jer nitko od učenika nije želio izvršiti ovaj niski zadatak. Tako je započela prekrasna večer pouke i prva lekcija bila je ona o poniznosti. Poniznosti koja proizlazi iz prepoznavanja one vitalne i temeljne istine da u Kristovom tijelu nitko nije gospodar, nego su svi sluge. Isus je upitao, ako ovdje pogledate Ivan 13, redak 12, u 12. retku, upitao ih je, razumijete li što sam vam učinio? Znali su, naravno, da im je oprao noge. Ali jesu li shvatili značenje činjenice da je to učinio njihov gospodin i učitelj? Isus je htio biti siguran da su razumjeli lekciju. Pa je objasnio, evo kako piše u recima 15 i 16. Jer sam vam dao primjer da i vi činite kao što sam ja vama učinio. Uistinu kažem vam, nije sluga veći od svoga gospodara, niti je poslanik veći od onoga koji ga je poslao. U 33. retku, znači Ivan 13.33, rekao je jedanaestorici nakon što je Juda otišao na svoj zadatak izdaje. Dječice, još sam malo sa vama. Tako sada kažem vama. Tijekom posljednja 4 dana doživio je uzvišenje kada je bio proglašen kraljem. Istjerao je menjače novca iz hrama, liječio je bolesne, suočio se sa izazovom vjerskih vladara kada su doveli u pitanje njegov autoritet kao učitelja i pokušali ga uhvatiti u zamku raspravom. Ukazao je na njihove grijehe i rekao im da je njihova kuća ostala pusta. Održao je dugu i razotkrivajuću propovjed o proročanstvu, sudnjem danu i nadolazećim vremenima obnove. Sve je to bilo važno u dovršetku dijela kojeg mu je otac dao da obavi. I bez toga on ne bi mogao ispravno proslaviti svoga oca. Ali bilo je još toga za učiniti. Trebalo je dati poruku koju nitko osim njegovih učenika nije mogao cijeniti. I zato ovdje kaže, jel, sad vam kažem. I što im je rekao? Ajde da dalje čitamo retke 34 i 35. Što im je rekao? 34 i 35. Novu vam zapovjed dajem da ljubite jedan drugoga. Kao što sam ja ljubio vas, da i vi ljubite jedan drugoga. Po ovome će svi znati da ste moji učenici ako imate ljubavi jedan za drugoga. Petrov um
Bježao je ispred gospodinovih uputa i želio je znati kamo Isus ide. Rečeno mu je da u to vrijeme ga ne može slijediti. Ali Petar je rekao da bi rado položio svoj život za učitelja. Petar je to stvarno mislio, braćo i sestre, iako u tom trenutku nije shvaćao svoju slabost, zbog koje je kasnije zanijekao svog gospodara, o čemu smo proučavali jučer na našem sastanku. I Isus se sad dalje vraća posebnim stvarima koje je želio reći svojima na ovaj dan kada će biti uzet od njih. I kako su dragocjene, braća i sestre, bile te stvari koje je rekao. Imate, to je zapisano u Ivanu od 13. dakle sve do 16. poglavlja. Jel? Neka se ne uznemiruje srce vaše, idem pripraviti vam mjesto. Da gdje sam ja, ondje budete i vi. Ja sam put, istina i život. Tko vjeruje u mene, djela koja ja činim, i on će činiti, i veća će od ovih činiti, jer idem svome ocu. Što god zaištete u moje ime, to ću učiniti. Ako me ljubite, držite moje zapovjedi. Otac će vam dati drugog utješitelja. Tko mene ljubi, njega će ljubiti moj otac i ja ću ga ljubiti i očitovat ću mu se. Mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Ja sam trs, vi ste mladice. Ovim se proslavlja otac moj da donosite mnogo roda. Ovo sam vam rekao da vaša radost bude potpuna. Ako vas svijet mrzi, znajte da je mene mrzio prije vas. Ovo sam vam rekao da se ne sablaznite. Duh istine uvest će vas u svu istinu. Vaše će se srce radovati i vaše radosti nitko neće vam uzeti. Sam vas Otac ljubi. Ovo sam vam rekao da imate mir u meni. U svijetu ćete imati nevolju, ali hrabri budite. Ja sam pobjedio svijet. To su samo neke od misli zapisanih, znači tih pouka, jel, u Ivanu 13. do 16. poglavlje. Ivan ne bilježi uspostavljanje spomen večere, ali nam daje onu divnu molitvu koju je Isus izgovorio u gornjoj sobi te noći, molitvu koja je uslijedila nakon učiteljeve duge poruke opomena, upozorenja i utjehe. Znači, to je u Ivanu 17. poglavlje ta molitva zapisana. Djelo koje mu je otac dao sada je bilo završeno i kroz sve to on je proslavio svog oca. Kako je prikladno da na kraju svog dijela zazove očev blagoslov na one koji će ga predstavljati nakon što on ode. Jedini osobni zahtjev koji Isus iznosi u ovoj molitvi jest koji? Da bude proslavljen kod oca slavom koju je imao kod njega prije postanka svijeta. Ali čak, braćo i sestre, i to je bilo manje nego što je otac planirao kao nagradu za vjernost svog ljubljenog sina. Isus je bio zabrinut za svoje učenike, pa je molio za njih. Molio je da budu jedno, kao što su on i otac jedno. Molio je da budu posvećeni istinom i da mogu shvatiti da ih je otac volio jednako kao što je ljubio njega. Niti je Isus u ovom završnom blagoslovu na tom svetom okupljanju u gornjoj sobi zaboravio svijet, jer je proširio svoju molbu na krajnju svrhu dijela otkupljenja. Da svijet vjeruje da si me ti poslao.
Nakon što je Isus izgovorio ove riječi utjehe svojim učenicima i molitve svome ocu, otišao je s njima iz grada u Getsemani, gdje ga je Juda izdao i gdje je bio uhićen. Eto vidimo, braćo i sestre i prijatelji, tijekom tih završnih dana svog zemaljskog života radio je više nego ikad. Kako znači ništa ne bi ostalo neučinjeno? I sada je došao kraj. Za Isusa je nastupila mračna noć kada nitko ne može raditi. Sada je trebao podnijeti mentalne i fizičke patnje koje će njegovi neprijatelji nagomilati na njega. Bilo bi mu drago izbjeći ovo da je to bila volja njegovog oca, ali se pomirio sa onim što bi proslavilo njegovog oca. Neka bude volja tvoja, a ne moja. Njegovo djelo je bilo završeno. Ali on ipak nije sakrio svoje svjetlo ispod grma. Kad ga je Pilat upitao je li on kralj, a da vidimo što je Isus odgovorio. Otvorit ćemo Ivan 18, reci 36 i 37. Znači Ivan 18, 36 i 37. Dakle, Isus kaže između ostaloga, jel? U tome tekstu, u 37. retku je zanimljivo, drugi dio 37. retka kaže: ja sam se radi toga rodio i radi toga sam došao na svijet da svjedočim za istinu. Svaki koji je od istine sluša moj glas. Objašnjavajući pak isto tako da njegovo kraljevstvo nije od ovoga svijeta. To piše u, dakle, 36. retku. Moje kraljevstvo nije od ovoga svijeta. Dok je visio u agoniji na križu, a razbojnik je tražio da ga se spomene u njegovom kraljevstvu, Isus je dao još jedno svjedočanstvo, rekavši razbojniku: čak i na taj mračni dan sramote i smrti bit ćeš sa mnom u raju. Znao je da će, iako su ga njegovi neprijatelji razapeli, on biti podignut iz mrtvih i uzdignut da bude kralj nad cijelom zemljom i da će rezultat njegove vladavine biti obnova raja i da će taj lopov, kao i cijelo čovječanstvo, biti tamo i dobiti priliku vjerovati u njega, pokoravati se zakonima njegovog kraljevstva i živjeti vječno. Znajući to, Isusu je bilo drago upotrijebiti svoju snagu, koja mu je brzo nestajala, da to kaže i tako održi propovjed o vremenima obnove svega što je Bog rekao ustima svih svojih svetih proroka od postanka svijeta. Prema dijelima 3, reci 19 do 21. Srceparajuće iskušenje njegovog života došlo je dok je visio na križu, jer je prepoznao da je njegov otac trenutno sakrio svoje nasmijano lice od njega, te je prema Mateju 27, redak 46, povikao: Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Mi smo imali prije 2 tjedna biblijsku propovid na tu temu. Ovo je zapravo, tamo smo ga istaknuli, ovo je što Isus rekao, zapravo bio citat iz 22. psalma. I možda ga je njegova vjera izdigla iz ovog trenutka očaja kroz razmišljanje o molitvi zabilježenoj u ostatku ovog
22. psalma u kojem se spominju drugi događaji koje je Isus vidio da mu se zbivaju, da se odvijaju pred njim. Vrativši onda svoje samopouzdanje u svom posljednjem udisaju, rekao je: dovršeno je. U ruke tvoje predajem duh svoj, život svoj. Prema Ivanu 19, redak 30 i Luka 23, redak 46. Da, draga moja braćo i sestre i prijatelji, tako je završeno zadnjih 5 dana. U najvećem životu koji je ikada proživljen na ovoj zemlji. 5 dana tijekom kojih je Isus bio potpuno svjestan vremenskog ograničenja svoje službe. Njegova jedina briga tijekom tih dana, čak i tijekom cijelog razdoblja njegove službe zapravo, bila je proslaviti svoga oca i to učiniti vršeći dijelo svoga oca, dovršavajući sve što mu je bilo dano učiniti. Njegove su misli bile one o slavljenju svoga oca, služenju njegovim učenicima i budućem blagoslovu cijelog čovječanstva. I, braćo i sestre, to sam spomenuo i još jednom ću to reći, Isus je naš veliki uzor. Iako nitko od nas danas ne može točno znati kada će doći naših zadnjih 5 dana, među istinom prosvjetljenim kršćanima općenito se priznaje da je to vrijeme kratko. Znači, vrijeme koje je svima nama još preostalo je vrlo kratko. Čak možda kraće nego što mislimo. Pitanje sada za sve nas. Kako koristimo svoje vrijeme? Mislimo li na sebe i na to kako možemo biti sigurni u vlastito proslavljenje u kraljevstvu? Ili smo zadovoljni da to prepustimo u ruke našeg nebeskog oca, dok mi, poput Isusa, udvostručujemo svoje napore da činimo dijela onoga koji nas je pozvao da budemo njegovi svjedoci? Sjetimo se kako je Isus dao svoju snagu da služi svojim učenicima jer ih je volio. Volimo li svoju braću kao što je on ljubio nas? Polažemo li za njih svoje živote kao što je on za nas? Ovo su, brate i sestro, otrežnjavajuća pitanja o kojima bi bilo dobro da svi posvećeni pomno i uz molitvu razmislimo u ovo vrijeme kada ćemo uskoro u utorak 4. travnja, vrlo brzo, obilježavati spomen na smrt jaganjca Božjeg. Razmotrimo ga, braćo i sestre, razmotrimo ga, slijedimo ga i umrimo s njim, vjerujući njegovom obećanju iz Otkrivenja 2, redak 10, da ćemo, ako budemo vjerni do smrti, od njega primiti krunu života. Amen.